Lijep pozdrav! Kao što smo rekli, nalazimo se na novoj lokaciji. Skrenuli smo sad gore sa ceste, ima jedno 7 km dolga mjesta, sa magistralne ceste Mrkonjić grad Glamoč. I evo, nalazimo se u mjestu Pecka. Idemo posjetiti Vrela Sane. Tu smo sam dostavili auto. Tu dole su sad Vrela Sane. Imaju tri vrela. Sad ne znam, pošto smo rekli da ćemo doći još jedan put, pogledat ćemo sad ta vrela. Prekrasan je dan za obilazak. -24°C. Sana je, to je pritoka, desna pritoka rijeke Une. Ovdje izvire na području općine Mrkonjić grada. Table.
lijepo životničko mjesto. Izvor pećina. Jedan od izvora rijeke Sane. Jedan od tri izvora Sane. Evo gdje znači izvire. Ispod kamena dole.
Vrijeme je prekrasno. Evo, sad idemo na drugi izvor Sane. Znači ovaj prvi je dole, bio je izvire ispod kamena, neka pećina. Sad idemo na drugi izvor. I evo i drugog izvora. Ispod pećine. Znači pećina. I drugi izvor Sane. Znači do trećeg vjerojatno nećemo stići. Ali ćemo se na ljeto onda vratiti opet na ovo mjesto. I onda proći kanjonom do trećeg izvora. Sad još ćemo uzeti snimku sa dronom. Pa malo pokazati ovu ljepotu. To je ta pećina. Evo, odlazimo sad s ovoga predivnog mjesta. Izvori Sane. Posjetili smo dva izvora. I obećali smo da treći izvor dolazimo onda na ljeto. I onda idemo tu baš kanjonom, tu rijeke Korane. Što se tiče jezera Balkana sa dronom, nažalost neće biti snimki jer nemamo više vremena, moramo se vratiti. Pa ćemo onda naknadno još drugi put kad dođemo u Zelenkovac, onda ćemo snimiti opet. Snimit ćemo sa dronom jezeru Balkanu, tako da... Eto, to je to, dole u opisu videa bit će više. A mi napuštamo izvore Sane. Povrat kući. Hvala na gledanju i lijep pozdrav do sljedećeg puta.